pastir dobri, govori Gospodin, ja poznajem svoje ovce i mene poznaju moje. Koji želi biti Kristom,
koji želi biti Marija, svjedočki put, svjedočanstvo svakodnevnim životom, svjedočanstvo u teškoćama, svjedočanstvo u progonu, svjedočanstvo smrću. Svako takvo svjedočanstvo zapravo je plodno svjedočanstvo. A ako se ne svjedoči, ako kršćan ne svjedoči, postaje sterilan, jer ne prenosi život koji je primio od Isusa Hrista. Dakle, mi koji smo kršćani, mi koji vjerujemo, mi koji nasljedujemo blaženu djevicu Mariju, po njezinu primjeru, upravo mi trebamo davati svjedočanstvo. Pa makar i to svjedočanstvo na kraju završilo mučeništvo. Za ispravno razumijevanje stvarnosti kršćanskog mučeništva lijepo je napisao sveti Augustin: mučenike ne stvara kazna ili patnja, nego razlog, odnosno uzrok zašto su podnijeli mučeništvo. Zapravo, sveti Ivan govori to već puno prije, kada govori: veće ljubavi nema nitko do da život svoj položi za svoje prijatelje. Prema tome, kršćansko mučeništvo je zapravo davanje života iz ljubavi. Ili obratno, kršćansko mučeništvo jest samo onda kad se daje život potpuno iz ljubavi. Mučenik ne ubija drugi. On umire za život svoj i život drugi. Upravo tada tijelo tog mučenika postaje vječni zapis koji čak i umu mučitelja ostaje prisutan kao optužba i nedostižan uzor. On je poput vode na kojoj se iskaljuje bijes zlotvora, bijes koji u konačnici ne može uzeti ni kapi od njene punine, jer se ona napaja iz izvora koji je mučitelju nepoznat. Taj izvor jest Bog. I jednom, kad bijes silnika nestane, kada uvidi da je njegova borba bila uzaludna, kada mu snage padnu i kada žeć postaje nepodnošljiva, taj isti Bog neće mu uskratiti te vode. Bog i njemu oprašta, ako ga zatraži. Bog i njemu daje milost spasenja, ako ga zatraži. Imamo mnogo mučenika koji su dali svoje živote za Krista. Kroz povijest na tisuće, na desetke tisuće. Onih koji su dali život za Boga. Ali, evo, uvijek nam se pokazuje jedna zvijezda, a to je naš sveti Maksimilijan Kolbe, koji je dobro znao dao život za Krista, ali ne samo za Krista i vjeru, nego je dao Krista, dao je život za brata, za oca jedne obitelji, dao je život za svoga bližnjega, u vjeri i s vjerom u Krista. I svakome od nas pokazuje put kakvim mi trebamo ići. Jest, čovjek se boji mučeništva, zato je u pitanju život. Zato jer je u pitanju ono egzistencijalno u njemu, ono temeljno. Ali s druge strane, ako pogleda mnoge one
koji su dali život za Krista, ako pogleda samo Krista, onda se nema ničeg bojati. Jer znamo kome smo povjerovali, znamo kamo idemo, čemu se nadamo, znamo da je Krist mučen, umro, ali i uskrsnuo. I naš će uskrsnuti zajedno sa svima onima koji su činili dobro. To je vjera naša, to je naša nada. Nju ispovjedajmo svima drugima koji su oko nas, da bi oni povjerovali, da ne bi bili u strahu svega onoga što danas strah izaziva u ovome svijetu. Jer i danas je mnogo mučeništva. I danas je mnogo mučenika. Kaže papa, naš papa Franjo, možemo reći da ih ima više nego li ih je bilo u prvim stoljećima. Mučeništvo je i mučenika za Krista danas više nego prvih stoljeća. U Keniji, Pakistanu, u Siriji, u mnogim drugim zemljama svijeta gdje trpe, gdje ih ubijaju zbog vjere, zbog Krista, zbog ljubavi prema Bogu i bližnjima. Draga braćo i sestre, jesmo li mi spremni svjedočiti našu vjeromučeništvo? Jesmo li spremni svoj život dati za vjeru? Jesmo li spremni biti Božji? Ali ne da naštetimo drugom. Ljubimo i u toj ljubavi pokažimo našu vjeru. Primimo i mučeništvo s tom vjerom i dopustimo da Bog djeluje u ovom našem svijetu, u našim životima, u našim obiteljima. A blažena Djevica Marija nek nas čuva i prati svojim zagovorom i molitvom, nek nas štiti svojim plaštem, neka nas zaobrne, da budemo uvijek i svugdje njezini. Amen. Na majko, za krv Tvoga Sina, koja je prolivena za me, da me ubrojiš među vječne svoje sluge. Prati me u svim mojim djelima i isprosi mi milost da se tako vladam u svojim mislima, riječima i djelima, da nikada ne uvrijedim Tvoje prečiste oči i oči Tvoga Božanskog Sina. Sjeti se mene i ne zapusti me na času smrti moje.